Esselamu alaikum, poštovani đaci. Vrijeme je za još jedan sat bosanskog jezika i književnosti. Da se podsjetimo malo rimske poezije. Nakon stokotišnjeg razdoblja građanskih ratova nastupio je dugotrajan mir koji je omogućio procvat umjetničkog stvaralaštva na svim poljima. U sređenim političkim prilikama, oslanjajući se na tradiciju rimske književnosti s jedne strane i ugledajući se sve više na starije velike grčke autore, a manje na helenističke, pjesnici ovog doba svojim talentom stvaraju dijela najviše umjetničke vrijednosti. I zato ovo doba nazivamo klasicizmom u rimskoj poeziji. Jedan od vrsnih predstavnika rimske poezije bio je i Horacije, o kojem ćemo na današnjem satu govoriti. Kvint Horacije Flak, rimski je pjesnik i satiričar. Rođen je 65. godine prije Nove Ere u Italiji, a umro je 8. godine prije Nove Ere. Njegov otac je bio rob koji je stekao slobodu prije Horacijevog rođenja. Svog sina je odveo u jednu od najpoznatijih škola po imenu Orbilus. Sačuvan je cjelokupan pjesnički opus Horacijev. Stvaranje je započeo epodama i satirama. Uz snažan protest protiv građanskih ratova koji su u to doba potresali rimsku državu, Horacijeva je kritika usmjerena na neke tipove rimskog društva. Zelenaše, književne protivnike, vračare. U izboru tema i njihovoj obradi primjećuje se Horacijeva težnja da se odmakne od subjektivizma. Te da kao jedna od sredstava objektiviranja u potrebi dramski oblik dijaloga ili monologa, u kojem nosilac teme više nije sam pjesnik, nego neka osoba koju on prikazuje. U vrijeme kada Vergilije najavljuje dolazak novog zlatnog vijeka, Horaci je mnogo pesimističniji. Ne samo da vatreno protestuje protiv građanskog rata, nego također najavljuje zlatni vijek, ali ne u Italiji, nego na dalekim blaženim ostrvima, jer tamo se jedino može pobjeći iz Rima koji srlja u sve dublju propast. Pisane u vrijeme konačne propasti Rimske republike, satire i sva kasnija Horacijeva djela duboko su zaokupljena pitanjem lične čovjekove sreće i njegovog odnosa prema društvu. Mireći se s novim političkim sistemom koji je zaustavio građanske ratove, horacije u duhu epikurove filozofije sreću nailazi u zlatnoj sredini, koja u zadovoljstvu malim osigurova unutrašnju čovjekovu samostalnost i umjereno uživanje životnih dobara. Upravo se zbog toga na udaru Horacijeve kritike nalaze živo ocrtani tipovi nemetljivaca, zelenaša, lakomaca, umišljenih filozofa koji trče za prividnim dobrima. Satire su po tematici moralno-filozofske, književne i autobiografske. Drugom stvaralačkom razdoblju pripadaju Horacijeve pjesme. Karmina, prva zbirka u tri knjige – izdata 23. godine. Knjig... Četvrta knjiga izdata zasebno 13. godine. Ukupno 103 pjesme u raznovrsnim metrima. Antički komentatori nazvali su ih prema grčkom ode, pa se taj naziv ustalio, mada se u mnogim pjesmama ne poklapa s današnjim pojmom te vrste lirske poezije. Pjesme imaju vrlo raznoliku sadržinu, to su ode prijateljima, himne, bogovima, refleksivne pjesme i ljubavne pjesme, razne prigodne pjesme i sl. Ima i socijalnih, političkih i patriotski intoniranih pjesama koje su naročito mnogo oni posvjećene u četvrtoj knjizi, ali među kojima se posebno izdvajaju prvih šest pjesama u trećoj knjizi koje čine takozvane rimske ode, karmina romana, u kojima se veličaju starorimske vrline o Lidiji. Forma dijaloga, dialog, razgovora između pjesnika i njegove bivše drage Lidije. Pjesma je po temi ljubavna, a kako i sam naslov kaže, pripada književnoj vrsti Odi. Oda pretpostavlja svečani i uzvišeni tom pjesme koje je posvjećena nekoj osobi ili nečemu prema čemu se osjeća privrženost, ljubav ili neka druga sklonost. Upravo je Horac je zaslužen za obrazac Ode koji se koristi do danas. Pravilno se izmjenjuju pjesnikovi stihovi i, i lidijine replike. Dvije po dvije strofe čine jednu cjelinu. Prve dvije strofe govore o ljubavnoj prošlosti mladih ljubavnika. Horacije počinje prologom nekad koji naglašava prošle događaje. Faktor iznenađenja donose pesnikove riječi u kojima umjesto da govori o svojim prošlim osjećajima, on govori o tome kako se Lidija osjećala. Dok ti bija mio, dok nisi bila sklona da ti drugi savija ruke oko bijelog vrata. Lidija o prošlosti također govori spominjući pjesnikove postupke. Prije, dok nisi za drugom čezno i dok ti kloje, nije bila draža. Na taj način su pjesnikovi osjećaj i prošlo ponašanje izraženi u riječima Lidije i obrnuto, što je poprilično neobično za ljubavnu pjesmu. Pjesnik je sebe usporedio s kraljem Persije, a Lidija sebe s mitskom božicom Rimljana Ilijom, od koje je, kako kaže, ime Lidije bilo slatnije. Treća i četvrta strofa odražavaju sadašnjost pjesnika i Lidije. Horaci je sada govori o svojim osjećajima prema novoj ženi Kloji i ne krije da za nju bi umro bez ikakva straha. Ovaj pomalo hiperbolizirani stih nalikuje ljubavnom nadmetanju između pjesnika i Lidije, kao da jedno drugom žele pokazati osvetu zbog prošlosti koje je sretniji i vjerniji. Na isti način kroz hiperbole progovara i Lidija. Za Kalaisa ja sva izgaram i on zame gori. Radije bi za njeg i dva put umrla. Posljednje dvije strofe slijede hronološko-tematski smisao pjesme. Govore o mogućoj budućnosti. Horacije kroz ove stihove nadvisuje ljubavne osjećaje nad materijalnim i pojavnim svijetom. I pjesnik i lidije bili su mladi i napravili su greške. Pokušali su ih popraviti s drugim osobama koje su bile fizički ljepše ili imale bolje osobine. Ali ljubav koju su horaci i Lidija osjećali jedno prema drugom nadišla je sve pojmove fizičkog i materijalnog. Njima je samo bitno da budu zajedno, da zajedno žive i zajedno umru. Na primjeru u ove pjesme možemo vidjeti da antički pjesnici ne teže pjesničkom izrazu prepunom epiteta i kićenosti stilskih figura. Za njih veliku izraženu snagu nose poređenja, koja sadrže mitološke elemente koji takvim slikama daju svježinu i jačinu. Sagradio sam sebi spomenik. Ova pjesma tumači se kao Horacijevo proročanstvo o njegovoj vječnoj slavi najvećeg rimskog pjesnika. Podigov spomenik opisuje sveopći utjecaj poezije na njenog autora profesionalno i privatno. On sam sebe od prvog stiha predstavlja kao gotovo uzvišenog graditelja spomenika koji je trajni od bronze, a viši od carskih piramida. Aorist Podigov naglašava savršenost trajnijeg procesa i konotira poruku da se trud i napor koliko god bili dugi na kraju isplati. Spomenik je metafora za njegov intelektualni rad. On ga upoređuje s materijalnim stvarima, bronzom i piramidom. Metafizička narav njegovog spomenika jeste iznad svih zemnih ljudskih stvari i pojava. Koji, kako Horacije kaže, ni kiša, koja sve uništava, ni bijesni se vjerec ne mogu razoriti. Ni godine, ni brzi let vremena. Pjesma je snažna Horacijeva autoreferenca na njegov odrasli život i djetinjstvo. Te namjere izražene su u pejzažno-mitskim motivima. Divlji Aufit Daunus. Pjesnik s početne metafore i personifikacije spomenika vraća fokus pjesme na sebe. Neću umrijeti sav i moji će bolji dio izmaći smrt. Od prikrivenih značenja pjesma se transformiše na pozrednu pjesnikovu autobiografiju i njegov književni rad. Moj bolji dio. Metafora je za njegov opus koji smatra najboljom verzijom sebe, dok onu tjelesnu dimenziju čovjeka, odnosno sebe, prepušta smrti bez žaljenja. Epiteti u pjesmi Svež i mlad govore o novosti i svježini njegove poetike kakvom su u Rimu njegovu poeziju smatrali. Slava govori o široko proširenom glasu i sadašnjoj Horacijevoj slavi, koju za razliku od drugih nije morao dočekati tek poslije smrti. U ovim stihovima Horacije spominje sveštenika koji se uspinje na kaptol Vestalkom. Radi se o vrhovnom svešteniku onome koji predstavlja vrhovnu božansku vlast na zemlji ne samo da svoj život i dijelo stavlja iznad političke vlasti, nego to sad radi i na religijskom planu. Cijela pjesma se temelji na suprotnosti slike koju Horacije samo sebi ima. Slavni, veliki pjesnik, graditelj spomenika koji će nadživjeti sve i svakog. I slike koju o njemu imaju drugi. Iako skromna roda, postao je moćan. I prvi je u italske ritmove sveo eolsku pjesmu. U završnim stihovima apostrofira muzu da primi njegov ponos i da lovorovim vijencem ovjenča njegovo čelo. Ti stihovi pomalo i nagovještavaju pjesnikovu nesigurnost u sliku koju je samo sebi stvorio, pa mu je potrebno legitimno svekoliko priznanje njegove slave, čiji je simbol lovorov vijenac. Nastavni sad za vas je pripremila profesorica Mirna Seselimović. Hvala na pažnju.